Sveti Konrad. Sveti Konrad rodio se 1290. godine. Od rane mladosti posvetio se oružju. Kad su mu bile 23 godine, tijekom jednog lova, naredio je da se naloži velika vatra kako bi se divljač potjerala iz gnjezda i brloga. Vatra se počela širiti, te je opustošila polje i zahvatila čitavo jedno malo selo. Čovjek koji je pronađen na mjestu požara, osuđen je na smrt. Konradu je tad proradila savjest i javio se vlastima. Obećao je nadoknaditi štetu. Ispunio je svoje obećanje i postao siromah. Nakon te nesreće njegova žena Eufrozina ušla je u franjevački samostan Svete Klare u Pjačenci, a on je postao franjevački trećoredac u Kalendasku. U želji za što većom samoćom uputio se najprije na hodočašće u Rim i prema Siciliji. Boravio je oko mjesta Noto, a poslije se zaputio u špilju Piconi koju je narod prozvao po njegovom imenu. Nezgoda s požarom za svetog Konrada postala je spasonosna. Od tada je počeo drugačije živjeti. Bez zemaljskih dobara postao je slobodan u gospodinu. Preminuo je na današnji dan 1351. godine i pokopan je u crkvi svetog Nikole. Zaštitnik je gradića i biskupije Noto na Siciliji.